Kad prođe subota, Marija Magdalena, Saloma i Marija majka Jakovljeva odu kupiti mirisne pomasti da pomažu Isusovo tijelo. I prvog dana u tjednu, vrlo rano ujutro, još za izlaska sunca, pođu na grob. Putem su se pitale, tko će nam odmaknuti kamen s ulaza u grob? Ali kad stignu, ugledaju da je kamen već odmaknut. Bio je to uistinu velik kamen. Uđu u grob i s desna ugledaju mladića u dugoj bijeloj haljini, kako sjedi. Žene se zaprepaste. On im reče, ne bojte se, što se toliko čudite? Vi tražite raspetoga Isusa Nazarečanina. Nije ovdje. Uskrsnuo je. Evo, tu su mu položili tijelo. Idite javiti njegovim učenicima i Petru. Isus ide pred vama u Galileju. Ondje ćete ga vidjeti, kako vam je i rekao. Žene pobjegnu s groba, dršćući i zaprepaštene. Od straha nikome nisu ništa kazale. Kad je Isus uskrsnuo rano prvog dana u tjednu, najprije se ukazao Mariji iz Magdale, iz koje bijaše istjerao 7 zlih duhova. Ona to ode javiti njegovim sljedbenicima, koji su tugovali i plakali. Ali kad im je rekla da je živ i da ga je vidjela, nisu joj povjerovali. Nakon toga, Isus se ukazao u drugom obličju, dvojici svojih sljedbenika, koji su išli putem iz Jeruzalema na selo. Oni su to javili ostalima, ali ni njima nisu vjerovali. Zatim se ukaže 11 učenika dok su skupa jeli. Prekori ih zbog nevjere i tvrdoglavog odbijanja da povjeruju onima koji su ga vidjeli poslije uskrsnuća. Usto im reče, idite po cijelome svijetu i propovjedajte radosnu vijest svakom stvorenju. Tko povjeruje i krsti se, bit će spašen. Tko ne povjeruje, bit će osuđen. One koji budu vjerovali, pratit će čudesni znaci. Izgonit će zle duhove u moje ime, govorit će novim jezicima. Moći će bez opasnosti uzimati zmije u ruke, a popiju li što otrovno, neće im nauditi. Na bolesnike će stavljati ruke i oni će ozdravljati. Kada im je Gospodin Isus to rekao, uznesen je na nebo i sjeo je s desna Bogu. Učenici su otišli posvuda propovijedati, a Gospodin je s njima djelovao i čudesnim znacima potvrđivao riječ koju su propovijedali.